Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović i gledate vijesti Mreža TV Zagreb. Aktualni sat Zagrebačke gradske skupštine uobičajeno je obilježen kritikama oporbe. Ovaj put glavna tema odnosila se na najavljene otkaze u holdingu. Od 25 točaka dnevnog reda posebnu pozornost izazvao je prijedlog o izmjeni odluke o provedbi gradskog proračuna za 2022. izvješće o radu gradonačelnika, prijedlog točke o novom kratkoročnom zaduživanju grada Zagreba te izvješće o radu povjerenstva za davanje površine javne namjene u zakup i na drugo korištenje. 10. sjednica Zagrebačke gradske skupštine započela je prihvaćanjem dnevnog reda. Nakon toga uslijedio je redoviti aktualni sat na kojem su zastupnici postavljali pitanja gradonačelniku. Jedno od njih odnosilo se na moguće otkaze u Zagrebačkom holdingu. Moje pitanje za vas, gospodine gradonačelniče, je zašto dozvoljavate protuzakonito činjenje na najosjetljivim poslovima kao što su otkazi? Znate li, gospodine gradonačelniče, uopće što se u holdingu događa nakon što je uprava holdinga pustila popise o viškovima radnika? Što se tiče utvrđivanja viška radnika u Zagrebačkom holdingu, počeo je proces savjetovanja još krajem prošle godine. Taj proces se obavlja po zakonu, on ide i dalje, trajat će još isto tako neko vrijeme. U tom procesu ne samo da se radi sve po zakonu, nego se radi i profesionalno. Postoji komunikacija stalna između gradske uprave i sindikata. Najavljeno je novo kratkoročno zaduživanje grada Zagreba u iznosu od 50 milijuna eura, o čemu je svoje mišljenje iznio Klub zastupnika HDZ-a i HSLS-a. Podsjetit ću vas kako je u proteklih nepunih 10 mjeseci gradonačelnik Tomašević grad Zagreb zadužio za ukupno 1,1 milijardu kuna. Dame i gospodo, to je oko 110 milijuna mjesečno, a sjećate se koliko se zdušno prosvjedovalo i galamilo na govornici kada je prošla gradska uprava daleko manjim sredstvima zaduživala grad Zagreb. Koja je poanta ovog kredita? On je kredit isključivo za tekuću likvidnost, što znači da mi cijeli kredit, svih 50 milijuna eura, moramo vratiti u roku od 12 mjeseci. Ono nije zaduženje dugoročno, on je kredit koji nam pomaže, prije svega gradu Zagrebu, zato ga grad Zagreb diže, da prebrodimo problem likvidnosti, jer financijske obaveze u prvoj polovici godine u gradu Zagrebu su puno veće nego u drugoj polovici godine. Na sjednici će se raspravljati o točki dnevnog reda čiji je predlagatelj Klub zastupnika HDZ-a i HSLS-a, a to je izvješće o radu povjerenstva za davanje površina javne namjene u zakup i na drugo korištenje. Podržat ćemo tu točku jer je isto tako nam u interesu da se jasno razgovara o kriterijima kako se dodjeljuju površine javne u zakup, posebice kad govorimo o terasama. Jako je puno tu netočnih informacija u javnosti. Znači, mislim da 80% zahtjeva za terase su riješeni u potpunosti pozitivno. Spomenimo je da je prijedlog o izmjeni odluke o provedbi gradskog proračuna za 2022. godinu jednoglasno prihvaćen, kao i izvješće o radu gradonačelnika u dosadašnjem tijeku mandata. Održana je edukacija za dužnosnike s područja Zagrebačke županije, kao i sve ostale obveznike sukladno Zakonu o sprječavanju sukoba interesa. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa provelo je već niz edukacija, a cilj im je educirati sve dužnosnike u hrvatskim županijama. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa započelo je s edukacijama po pitanju sukoba interesa i podnošenja imovinskih kartica. Nakon grada Zagreba, edukacija je održana i u Zagrebačkoj županiji. Pa da, predstavit ćemo novi zakon, dakle imamo puno novih obaveznika koji su se našli u poziciji da zapravo ne znaju što mogu, što ne mogu. Mislim, namijenjena je edukacija i starim obveznicima, ali novima je to puno interesantnije. Neke stvari im ne sjedaju dobro, te potrebna su i dodatna objašnjenja. Na ovaj način smo nekako smanjili pritisak na povjerenstvo, smo dobivali po 60 upita tjedno što nismo mogli kapacitetom održati. Na edukaciji okupljenima predstavljene su njihove obaveze. Edukacija se sastojala od dva dijela. Prvi dio odnosio se na općeniti dio zakona, a drugi se ticao imovinskih kartica, koje većina ljudi po prvi puta podnosi. Okupljeni dužnosnici po novom zakonu ne mogu više primati pojedine naknade, te im slijede brojne
ograničenja. Ja mislim da ova edukacija jako puno znači za sve dužnosnike. Svi mi znamo da je 25. prosinca prošle godine stupio na snagu novi zakon o sprječavanju sukoba interesa i svi znamo da je on jako kompleksan. Svi znamo da je uvedeno jako puno novina i u krajnjoj liniji jako je proširen krug ljudi koji su obuhvaćeni tim zakonom i koji su od donošenja tog zakona postali dužnosnici. Ja sam stvar da mi svi ti dužnosnici nismo pravnici, niti znamo iščitavati zakon onako kako bi se do kraja trebalo i ova edukacija će svima nama biti sigurno jako dobra pokazatelj jer, kako se kaže, bolje spriječiti nego liječiti, bolje da znamo pa da ne pogrešimo, nego da pogrešimo pa da se oni pozovu. Bolje da su došli prije. Povjerenstvo je do sada dobilo brojne upite za edukaciju. Imamo i zahtjeve za edukacijama od ravnatelja zdravstvenih ustanova i predavali smo i za sve ostale pravne osobe koje se bave zapravo seminarima, jer mislimo da je užasno bitno da ljudima približimo, jer će se na kraju naći u poziciji da se vode postupci jer neće znati što ih je snašlo. Povjerenstvo će idućeg tjedna održati edukaciju u još dvije hrvatske županije, no namjera je proći sve dijelove Lijepe naše. Izgradnja novog dječjeg vrtića u Kutini odvija se prema planu. Vrijednost projekta je oko 22,5 milijuna kuna, a koja se financira i novcem dobivenim od prodaje nekadašnjeg kutinskog odmarališta na Malom Lošinju. Završetak radova s izvođačem radova je ugovoren za ovo ljeto, pa bi početkom jeseni mališani trebali krenuti u novo izgrađeni vrtić. Prije gotovo 8 mjeseci u Kutini je u blizini osnovne škole Zvonimira Franka započela izgradnja dugo očekivanog novog vrtića. Kako smo doznali za obilaska gradilišta, radovi za sada teku zadovoljavajuće. Radovi na pristupnoj cesti su gotovo završeni. Ostalo je još nešto za izvesti elektroinstalacije, rasvjetni stupovi. Radovi na objektu su u punom tijeku, konstrukcija potpuno gotova. Krećemo sa zidnim i krovnim panelima. Instalatorski radovi su isto tako u tijeku. Priprema za postavu dječjeg igrališta, pametnog dječjeg igrališta je gotova. Novosel je dodao da je provedena i javna nabava za namještaj, za kuhinju te ostalu potrebnu opremu. Predstavnici grada Kutine istaknuli su kako je dobra vijest da se u travnju očekuje raspisivanje natječaja iz programa otpornosti i oporavka na koji se grad Kutina planira javiti i s ovom investicijom. Gdje očekujemo veći izvor financiranja za zatvaranje financijske konstrukcije ovog vrtića. Znači sam projekat i cijeli kupni iznosi je cirka oko 22,5 milijuna kuna. Za sada se financira većim dijelom vlastnim sredstvima, ali otvaranjem ovog natječaja i prijavom istoga vjerujemo da ćemo veći dio financijski zatvoriti iz samog tog fonda. Ne treba zaboraviti kako grad za tu investiciju ima i oročen novac dobiven od prodaje odmarališta na Malom Lošinju. Novi vrtić u Kutini bit će modularni objekt koji će se prostirati na oko 1300 kvadrata. Vrtić je planiran za 150 do 200 vrtićanaca, ovisno o uzrastu koji će biti upisan u vrtić, 1300 kvadrata. Vrtić je energetski potpun, gotovo nulte potrošnje energije, tako da eto, vrtić će biti iznad standarda. Novi vrtić prema ugovoru treba biti gotov ovog ljeta, a u gradu se nadaju kako će do nove pedagoške godine biti ispunjeni svi uvjeti za početak njegova rada. Kutinski pročelnik za gospodarstvo Hrvoje Krmelić podsjetio je kako je Kutina unazad godinu i nešto dana ušla u veliki investicijski ciklus, koji pored novog vrtića uključuje još nekoliko više milijunskih investicija. Krenući od same aglomeracije kao najveći projekat koji je vrijednosti gotovo 500 milijuna kuna sa PDV-om, pa do izgradnje same zgrade na trgu koja zapravo se odnosi na demografske mjere. Samom izgradnjem poslovne zgrade na trgu, znači osigurat će se stanovi mladim obiteljima, a samim time će se izgraditi i pristupna cesta, odnosno most i parkiralište koje će dati još jedan dodatni sadržaj i jedno poslovno okruženje za samu predmetnu zgradu. Pročelnik Krmelić zaključio je kako je novi vrtić dodatno nastojanje grada da se mladim obiteljima osiguraju što bolji uvjeti života kako bi ostali živjeti u Kutini. Pokrenut je projekt Mobilni tim u zajednici s snagama Centra za socijalnu skrb Sisak u partnerstvu s Centrom Daruvar i Sisačko-moslavačkom županijom. Projekt je od iznimne važnosti jer pomaže obiteljima u riziku i educira zaposlene u centrima za socijalnu skrb kako bi što efikasnije pomogli obiteljima kojima je to najpotrebnije, ali nudi i izvan institucionalne socijalne usluge.
Projekt Mobilni tim u zajednici, projekt je kojega provodi Centar za socijalnu skrb Sisak u partnerstvu s Centrom Daruvar i Sisačko-moslavačkom županijom. Ovim putem, osim što je osnovan mobilni tim i osigurana izvan institucionalna socijalna usluga, osigurana je i edukacija za stručnjake zaposlene u centrima za socijalnu skrb koji rade s obiteljima u riziku. Ovim projektom mi smo, kako smo i nekako predvidjeli, obuhvatili 40 obitelji i 120 djece i mladih. Projekt nam je trajao 2 godine, traje još do lipnja ove godine i nekako očekujemo i onda zapošljavanje i održivost projekta kroz zapošljavanje kolega u Centru za socijalnu skrb i zapravo zadržavanje ove usluge koja nam puno znači. Nama je drago da smo partneri i da mladi ljudi iz 5 županija, evo u našem sustavu, mogu slušati izvrsne stvari, dobra predavanja, dobre stručnjake. Socijalni rad u zajednici od nezamjenjive važnosti, no često zanemaren, poručuju partneri projekta. Centar za pružanje usluga u zajednici Izvor Selce već godinama pruža isključivo izvan institucionalne socijalne usluge. Kroz 3 mobilna tima već niz godina radimo onaj pravi socijalni rad u zajednici, radimo na terenu, radimo sa 100-tinjak obitelji, u biti preventivne aktivnosti i možemo se na neki način pohvaliti da na našem području na kojemu mi radimo skoro pa ima malo izdvajanja djece iz bioloških obitelji. Suradnjom se ponosi i Sisačko-moslavačka županija. Korisnici koji su obuhvaćeni tim projektom su iznimno zadovoljni. Mi kao Sisačko-moslavačka županija smo iznimno zadovoljni i nadamo se da ćemo u budućnosti na tragu ovog projekta koji je pokazao velike benefite za naše stanovnike, na području naše županije, velike pozitivne učinke, da ćemo ga nastaviti dalje raditi u suradnji sa Centrom socijalne skrb i Sisačko-moslavačkom županijom. Vrijednost projekta je 1.450.000 kuna. Obrtnici, poduzetnici i poljoprivrednici zaslužni su za razvoj grada Bjelovara koji im uloženo vraća kroz razne potpore i investicije. Riječ je tu o brojnim mjerama, a jedna od onih koja će zasigurno pomoći poljoprivrednike skoro je raspisivanje natječaja za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta. U odnosu na 2015. godinu Bjelovar bilježi manju nezaposlenost i to za čak 3000 osoba, zadovoljno poručuju čelnici grada Bjelovara. Danas je zaposleno više 800 ljudi u odnosu na veljaču 2015. godine. Naravno, ruku na srce, nije idealno, naravno da su se ljudi u tom periodu i odselili. 2000 ljudi je danas manje radno aktivno nego što je to bilo u veljači 2015. godine i ovdje Bjelovar dijeli sudbinu ostatka Republike Hrvatske, međutim ono što se ja usuđujem reći to je da mi smo ipak na gornjoj ljestvici što se tiče toga, što su i pokazali posljednji podaci. Bitna je gradu i suradnja s poduzetnicima i obrtnicima, nastavio je Brajdić. Oni privređuju i stvaraju u ovom gradu da bismo mi u javnom sektoru danas imali za plaću. Isto tako mi im vraćamo na najbolji mogući način, kandidiramo se na sve moguće fondove na koje se možemo kandidirati. 2 godine za redom smo bili među top 10 gradova po povlačenju europskih sredstava u Republici Hrvatskoj i mislim da taj podatak dovoljno govori koliko nam je stalo do gospodarstva, koliko nam je stalo do zaposlenosti i do ljudi u ovom gradu. Pomaže se i poljoprivrednike putem raznih programa i mjera. Primjerice, uskoro će se raspisati natječaj za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta. Znate da je 2018. godine grad Bjelovar započeo izrađivati program raspolaganja poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske. Od tada pa do danas evidentirali smo ukupno 600 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta na području jedinice lokalne samouprave, odnosno na području grada Bjelovara. Od tih 600 hektara utvrdili smo da je 123 hektara nekorišteno. Dakle, ili je nekorišteno, ili je bilo korišteno, ali nije bilo evidentirano. U svakom slučaju za nas je nekorišteno i upravo ćemo za tih 123 hektara raspisati natječaj sredinom travnja. Poznato je i tko će imati prednost u zakupu državnog poljoprivrednog zemljišta. Prednost na natječaju imaju poljoprivredna gospodarstva, stočari kojim nedostaje površina u odnosu na broj uvjetnih grla, mladi poljoprivrednici do objave natječaja koji nije navršio 41 godinu i 3 godine do objave natječaja da je upisan u upisnik poljoprivrednika i 3 godine do objave natječaja ima prebivalište, sjedište, odnosno proizvodni objekt u funkciji poljoprivredne proizvodnje na području jedinice lokalne samouprave. I naravno,
poljoprivreda treba biti primarna djelatnost. Znači, fizičke ili pravne osobe s područja grada Bjelovara, zadruge i trgovačka društva, fizičke i pravne osobe koje se bave poljoprivrednom proizvodnjom, a dodatni kriteriji, vrsta poljoprivredne proizvodnje. Treba reći kako je pod postojećim ugovorima o zakupu na 50 godina 316 hektara, a zainteresirani će zemljište moći zakupiti na 25 godina s mogućnošću produženja za isto razdoblje. Održana je osma po redu međunarodna stručna konferencija udruge H2 Vodikov članak pod nazivom Vodik u prometu od proizvodnje do H2 punionica i vožnje. U sklopu konferencije održano je niz predavanja, a sve to s ciljem podizanja svijesti o ovom obnovljivom izvoru energije kao pokretaču prijevoznih sredstava. Kako bi osvijestili javnost o važnosti vodika kao energenta budućnosti, udruga H2 održala je osmu međunarodnu stručnu konferenciju naziva Vodik u prometu od proizvodnje do H2 punionica i vožnje. Vodik se proizvodi iz vode, znači voda je energent za proizvodnju vodika, jasno uz električnu energiju elektrolizom, a s druge strane nus proizvod izgaranja tog vodika u biti proizvodnje električne energije iz vodika je samo čista voda. Dakle, iz vozila samo kapa čista voda i to ekološki najprihvatljiviji do sada prijevoz koji može biti. U prosincu 2019. godine Europska unija usvojila je Europski zeleni plan kojim se definira tranzicija tvrtki i cilj klimatske neutralnosti do 2050. godine. Postavljeni ciljevi plana u fokus stavljaju nove energente poput vodika za postizanje čistog i održivog gospodarstva kao rješenje za budućnost. Budućnost po riječima okupljenih zapravo su vozila na vodik. Hrvatska vlada i Sabor su prihvatili strategiju vodika od 2021. do 2050. koji upravo govori o tome što vi govorite, o načinu proizvodnje, prijenosa, transporta, skladištenja i potrošnje vodika preko punionica vodika. I cilj je da se u Hrvatskoj napravi svaki 150 km jedna punionica vodika, s tim da vlada podupire bespovratnim sredstvima 10 punionica za izgradnju. Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture također potiče ulaganje u obnovljive izvore energije. Mi smo svjesni toga da promet je jedan od najvećih zagađivača okoliša, najviše se emitira CO2 upravo kroz promet. I stoga mi potičemo ne samo privatne osobe da kupuju automobile na obnovljive, na pogon na obnovljive izvore energije, nego potičemo i prelazak javnog prijevoza poput autobusa, vlakova, naravno tramvaji već jesu električni na obnovljive izvore energije, tu je prije svega vodik i baterije na električnu energiju. I grad Zagreb budućnost vidi u vozilima na vodik. Vodik je nešto što je grad Zagreb prepoznao još de facto početkom 2019. I mi smo u biti, kad se gleda grad Zagreb i sve njegove sastavnice, znači grad Zagreb, Zagrebački holding Z i sve ustanove, identificirali u biti dosta nekih područja primjene, gdje je nekako transport, promet, što smo u biti se danas ovdje i okupili, ajmo reći nakon industrije, možda i prvi, jel, po pitanju primjene i slijedom toga smo onda naravno u tom jednom valu koji je na razini Europske unije za vodik se dogodio de facto od srpnja 2020. nadalje, snažno krenuli u pripremu raznih de facto investicijskih projekata iz upravo teme primjene vodika u transportu. Zbog novog projekta Zetovi autobusi vozit će na vodik, pa će tako sam vodik svoje mjesto pod suncem u Zagrebu za početak pronaći u obliku transporta građana u javnom gradskom prijevozu. Samo na području katastarske općine na kojemu je središte Krašića ima više od 2200 zemljišnih čestica. Nasljeđivanjem i kupoprodajom broj takvih čestica se povećava, što još više zapliče odnose među vlasnicima kada idu u gradnju ili traže provjeru u zemljišnim knjigama. Poslije 6 mjeseci provjere stanja i usklađivanja zemljišnih čestica za katastarsku općinu Krašić 1, može se reći da su svi papiri i međe u redu, da su imovinsko-pravni odnosi sređeni, te neće biti sporova i parnica. Kako to izgleda na licu mjesta, došao je provjeriti i krašički načelnik Josip Petković Fajnik. Povjerenstvo za sređivanje odnosa radi već tamo od kraja rujna prošle godine, znači bit će sad pola godine i na putu smo da evo, za kroz nekih 2,5-3 mjeseca bude posao priveden kraju. Radi se ukupno o 2200 čestica, mislim 2240 točno, a sad je na 1200, znači preko pola posla je odrađeno i svaki tjedan se evo, rješava nekih otprilike 200-tinjak čestica, tako da
to sve ide dobro, ali ima evo ovakvih kao danas potreba za izaći na teren gdje se radi o javnom dobru, radi se o putu koji je naveden na općinu, pa ja evo kad je nešto nije 100% sigurno, želim da se provjeri na terenu kako bi se stvarno utvrdilo da se radi o javnom dobru, putu koji će se upisati na općinu Krašić, ili se radi ipak o privatnim česticama i nije potrebno da to bude kao javno dobro. Baš izlazak na teren i višestruka provjera kome je pripadao puteljak, odnosno kome treba poslužiti, omogućili su pravilnu odluku o tom pitanju. Ova čestica danas smo utvrdili da se koristi kao prolaz, ali nije nikad bio javni put i sastali smo i na samom ovoj lokaciji, ali danas ujutro u općini i 10 svjedoka koji su potvrdili, tako da se može to, taj dio evo, za tu česticu završiti, napraviti zapisnik, rješenje i da taj put bude evo, ispravno evidentiran. Znači ova lokacija na kojoj se nalazim sada iza mojih leđa na polju, to je javni put, javno dobro, a ova druga čestica nije, tako da će to biti sad ispravno evidentirano i zavedeno. Ovako sređeno zemljišno-knjižno stanje u katastarskoj općini u kojoj je središte Krašića od iznimnog je značaja jer su na njemu svi glavni vjerski objekti i druga kulturna dobra koji traže i poseban odnos prema njima. Čisto stanje koje omogućuje uređeni katastar važno je za projekte koje općina Krašić planira provesti baš na tom dijelu svojega područja. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i prognozu vremena. Želim vam ugodnu večer.